Osveta Isusu po Mariji, drugi tjedan, peti dan. Marijino posredovanje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Molitva prije razmatranja. O Mario, neokaljana djevice i Majko Božja, ti si izabrana kćer Oca, vjerna zaručnica Duha Svetoga i prečista Majka Isusova. Zato što si Majka Isusova, zato si i naša majka. Ti si moja majka, moja gospodarica i kraljica. Izmoli mi prosvjetljenje i ljubav Duha Svetoga, da te mogu uvijek više spoznavati i voljeti. Ako tebi posve pripadam, pripadam posve i Isusu. Dođi, Duše Sveti, ispuni srca svojih vjernika i zapali vatru svoje božanske ljubavi u nama. Citat iz Biblije. Trećeg dana bijaše svadba u Kani Galilejskoj. Bila ondje Isusova majka. Na svadbu bijaše pozvan i Isus i njegovi učenici. Kad ponesta vina, Isusu će njegova majka. Vina nemaju. Kaže joj Isus: Ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Na to će njegova mati poslužiteljima: Što god vam rekne, učinite. A bijaše ondje Židovima za čišćenje 6 kamenih posuda, od po 2 do 3 mjere. Kaže Isus poslužiteljima: Napunite posude vodom. I napune ih do vrha. Tada im reče: Zagrabite sada i nosite ravnatelju stola. Oni odnesu. Kad okusi vodu što posta vinom, a nije znao odakle je, znale su sluge koje zagrabiše vodu. Ravnatelj stola pozove zaručnika i kaže mu: Svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapiju, gore. Ti si čuvao dobro vino sve do sada. Duhovni tekst iz dijela svetog Ljudevita Marije Grignona Monforta. Treće, posvetiti se na ovaj način Isusu po Mariji znači postaviti u Marijine ruke naša dobra djela, koja su, premda se pričinjaju kao dobra, vrlo često zamazana i nedostojna, da ih pogleda i s ugodnošću primi Bog, pred kojim ni same zvijezde nisu čiste. Ah, molimo ovu dobru majku i gospodaricu da naš bijedni dar koji je primila očisti, posveti, oplemeni i tako uljepša da bude dostojan Boga. Pred Bogom, Ocem obitelji, svi plodovi naše duše imaju manju vrijednost da privuku njegovo prijateljstvo i milost, nego li bi imala crvljiva jabuka pred kraljem koji bi mu neki siromašni seljak, njegov kmet, donio da njome plati svoj porez. Što će jadnik učiniti ako je pametan i ako je u milosti kod kraljice? Zar kraljica neće poradi dobrote prema siromašnom kmetu i poštovanja prema kralju ukloniti iz jabuke sve ono što je crvljivo i trulo, postaviti je na zlatni poslužavnik ukrašen cvijećem? I zar kralj neće to čak i s veseljem primiti iz ruku kraljice, koja želi dobro onome seljaku? Ako želiš nešto maleno pokloniti i ne želiš biti odbijen, tada to predaj u Marijine ruke. Bože moj, veoma je maleno sve što činimo, ali stavimo to u Marijine ruke po ovoj pobožnosti. Kada se budemo potpuno predali njoj, toliko koliko se čovjek može predati, lišavajući se svega njoj u čast, bit će prema nama neizmjerno velikodušna. Objašnjenje. Marija širi, zapaljuje i čisti naše srce svojom čistoćom. Ono što je uistinu dajemo ne polovičnim srcem, nego cijelim srcem, to ona čisti, posvećuje i uzdiže.
ona to čini lijepim, kaže Grignon. Ako joj, na primjer, dajemo crvljivu jabuku, onda je Marija stavlja na zlatnu posudu svojeg srca i kralj, to jest Bog, je ushićen našim darom. To je jedna usporedba u kojoj se nalazi mnogo onoga što Grignon zapravo kaže. Kao što majka govori svojem djetetu, tako ona govori nama. Daj mi ono što imaš, daj mi ono trulo i prljavo. Marija će sama to očistiti i uzdignuti da se svidi Bogu. Duhovni tekst iz djela svetog Ljudevita Marije Grignona Monforta. Unutarnja vježba potpunog predanja. Rekao sam da se ovo predanje sastoji u tome da sve činimo po Mariji, s Marijom, u Mariji i za Mariju. Nije dovoljno jednom izvršiti potpunu predanost, niti ih je dovoljno ponavljati jednom mjesečno ili svaki tjedan. To bi bila samo privremena i površna pobožnost, koja ne vodi dušu do onog savršenstva do kojeg se može uzdići. Nije teško odlučiti se posve predati i izmoliti nekoliko dnevnih usmenih molitava, ali velika je poteškoća proniknuti u duh potpunog predanja, koji se sastoji u tome da se duša također iznutra učini ovisnom o Mariji, a preko nje i o Isusu. Pronašao sam mnoge ljude koji su izvana izvršili ovu svetu posvetu, s divljenjima vrijednom revnošću. Ali rijetko sam našao nekoga tko je prisvojio njihov duh, a još manje tko ga je podnio. Međugorska gospina poruka. Danas vas pozivam da razmišljate zašto sam ovako dugo s vama. Ja sam posrednica između vas i Boga. Zato vas, draga djeco, želim pozvati da iz ljubavi uvijek živite onako kako Bog od vas želi. Duhovna vježba. Molim Duha Svetoga za milost da me uvede u duh potpunog predanja. Predajem se Mariji također sa svim crvljivim i pokvarenim dijelovima i molim je da me očisti.